Na oba dva? Reci ja, brate, potpiši ja i ja je. Tu samo napiši. Da, mogu mi se dići. A kaj tebi, tu ga ne zemljiš granu kako? Ajmo dalje u autograme. Si mene potpisao. Evo kaj, budete i držao neke druge još. Ne pošalje. Svi oni kakaju kod Karla. Na drugi. To je ono od Popaja, mi, ne. Jesi ti potpisao? Ovdje. Oho, moraš na oba dva dati autogram. Sad. Dalje. Ne, mi smo svi. Mi smo se svi već potpisali. Bara, odi, bara! Jao, Rigi, ali kako seljak. Pa rekao sam za lijepna vrata. Ne, hoće on za šajbu. Ne, ja to! Jao, Rigi. Tačno ni za YouTube-a nisi. Sad. Pa evo ti ga Nazovu ga vidjeli doma. Gledaj papira ima. Još ti piše. Ja berem. Ja se mislim. Alo, gdje si ti? Daj ovoga, neka mi zasvijetilo ovoga u ovcu. Jer kako si bio doma? Ajde, nemoj zajebavati, Karlo nije dao. Čekaj, gdje si doma? Kaj to znači? Gdje si doma? Tu, gdje? Gdje, koja? Donja, gdje si? Daj mi za auto. Ja sam...